Da li ima smjetnja ako bi se musliman ukupao u mezarje u kome ima dosta katolika ili obaveza tražiti muslimansku mezarje? <tok> Ovo je vjerojatno pitanje negdje gore iz Europe pošto u ovim našim državama, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Srbija, koliko vam je poznato da su u većini slučajeva to mezarluci odvojeni znači muslimanski od nemuslimanskih. U Europi se veoma često dešava da su mezarluci znači i za muslimane i nemuslimane. Ono što kažu islamski učinjaci jeste da vjernik Musliman bi trebao da se ukopava u mezarluke koji su muslimanski. Ako to ne može, onda će pokušati da nađe mezarluke, ako su to već izmiješani mezarluci, da muslimani u tim mezarlucima imaju jedan poseban dio gdje se oni ukopavaju. Koliko mi je poznato, to je praksa u velikom broju država Evrope da neko gradsko groblje ima dio samo znači mezarluka gdje se ukopavaju samo muslimani po islamskim principima. Ako čovjek ne može naći mezarluke koji su strikno samo muslimanski, već ima gradsko groblje gdje se mogu, znači u jednom dijelu mogu samo ukopavati muslimani ako, ako insan se tu ukopa, nadamo se ako Bog da, da nije griješan. To je ono što su kazali islamski učenjaci savremenog doba u svojim fetama odgovarajući na ovu pitanje.